Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halil Ibrahim Džehen koji glumi u dnevnoj seriji kanala 7 pod nazivom Manet. Nakon dvije uspješne sezone, vratio se pred javnost u trećoj sezoni. Odlazak Sili Turkoglu serije negativno je uticalo na publiku. I rezultati gledanosti projekta u trećoj sezoni nisu bili baš dobri. Halil Ibrahim Džehen sa svoje strane još uvijek nosio seriju Manet na svojim leđima. Kao muški glavni glumac, težio je uspjehu. Međutim, nakon vijesti o njegovom nedavnom odlasku iz serije Manet, sve su se oči uprle u Halila Ibrahima Džehana. Iako slavni glumac nije odgovorio na optužbe, nije odobrio niti podijelio ni jednu tagovanu fotografiju serije Manet, potvrdio je da postoji problem između producentske kuće i Halila Ibrahima Džehana. Javio se poznati glumac, od kojeg se dugo očekivala izjava na ovu temu. Halil Ibrahim Džehan, koji je odlučan nastaviti sa svojim glazbenim talentom uz glumu, o seriji je rekao da mu je cilj sudjelovati u projektima sa porukom. Poznati glumac je rekao, postoji nešto što uvijek kažem, želim ispričati nešto sa glumačkim problemom. Imena koja znamo do sada. Sva kultna djela govori o djelu koji ima problem. Kada kažete ovo problemsko djelo, stvarno imate dobru karijeru. U glumačkom smislu. Tim je riječima mladi glumac istaknuo važnost priče koju je ispričao. Za njega te poručio da će za njega biti presudno ono što kaže projekat u kojem se nalazi. Također suočen sa tvrdnjama da je serija Emanet loša gledanost. Rekao da je to privremeno stanje i stao u odbranu serije. Ali nakon koncerta došlo je do problema između njega i producentske kuće. Njegove kolege i producent, koji mu nisu čestitali, bili su iznenađeni odlukom glumca da napusti seriju. Možemo reći da su se problemi između njih malo popravili intervencijom, menadžerom Oznurom Kule. Halil Ibrahim Džehan je po prvi put nakon ove prepirke podijelio objavu o seriji Manet. Možemo reći da je to poruka njegovim obožavateljima da neće napustiti seriju. Veliki pozdrav.